Osjećam čudan miris u zraku, pa čak i susjedi čudno hodaju ulicom. Sve oko mene ima neku sivu nijansu. Ljudi imaju pogled uperen u vrhove cipela. Kretnje su im ubrzane. Čini mi se kako su prestrašeni. Što ih plaši? Što im je svima? Gdje su mi prijatelji? Nikada se nije dogodilo da ih nema u to vrijeme. Pojavio se jedan trenutak u kojem smo se našli apsolutno iznenada, nespremni, razigrani, zaigrani, trenutak koji je prekinuo naše djetinjstvo. Trenutak o kojem nismo znali ništa. Trenutak koji je svima nama donio nešto toliko strano i u kojem smo morali u samo jednoj sekundi odrasti i trenutak u kojem si dijete mora postaviti pitanje zar je ovo dio odrastanja. Nalazimo se na mjestu gdje su se događale one najveće borbe, a to su borbe u nama najmanjima. Ulazimo u prostor koji nam je zamijenio stanove i koji će preuzeti ulogu doma na naredne 4 godine. U prostoru u kojem smo do tog trenutka čuvali bicikle i zimnicu, sada smo morali od asaka napraviti krevete te početi sa jednim novim životom. Prostor u kojem smo pisali zadaću, igrali se, slavili rođendane, nove godine. Hladnoća, vlaga, smrad uvukli su se u svaku poru. Sestra i ja smo u kadi. U kadi. Ja vidim samo crvenu lampicu na bojleru iznad naših glava. Razmišljam nekom olovnom težinom imajući osjećaj kako ne dišem dok mi oči rade poput radara. Ne trepćem, samo i dalje gledam u lampicu razmišljajući kako bi možda i nju trebalo ugasiti da nas netko ne bi vidio. Ova knjiga zapravo nije niti trebala biti u mojim rukama jer je ovo trebao biti samo sastavak moje učiteljici koji je nastao te jedne noći na moj 13. rođendan kada sam zapisala prvu rečenicu svog romana. Tijekom sve te 4 godine sve moje misli, strahove, emocije zapisivala sam na drvenim letvicama i zidovima skloništa. Te poruke, slike i zapisi i dalje stoje na zidovima i žive kao podsjetnik svima na te hladne, sive dane i noći. Disali smo s tim prostorom koji je postao naš drugi dom i većinu naših najdubljih emocija i želja smo prenosili na zidove. Ovo je nacrtao moj tata, a ovo je napisala moja mama zadnji dan rata. Jednog dana sam uzela olovku i bilježnicu i sve te zapise koje sam sakupila odlučila staviti na papir. Tako je nastala knjiga koju sam nazvala Trči, ne čekaj me. A nazvala sam je tako jer je to bila prva rečenica koju nam je mama viknula kada je pala prva granata na grad. Trčite i ne čekajte nas. Trčite i ne čekajte nas. A bliži se i moj 13. rođendan. 4. listopada. Željela sam tog 4. listopada ugasiti 13 svječica na torti. Samo to sam željela. A na kraju sam kroz dim i vatru gledala svoje srce koje je propadalo zajedno sa zidovima koje guta vatra. Evo sada je prestanak. Opasnost je sada je 21 sat i 14 minuta. Cijelo to vrijeme sam sa sobom imala svog jednog malog prijatelja, to je bio moj radio i većinu tih uzbuna, pucanja, trčanja ni stepenice sam snimila. Ova knjiga nije knjiga koja prati svakodnevna ratna zbivanja, količinu uzbuna, broj nažalost stradalih ili ranjenih, već se bavi samo jednim jedinim osjećajem, a to je strah. I upravo o tom strahu koji je ostavio neizbrisiv trag na svima nama pišem na jedan neutralan, nevin, iskren način na koji može pisati samo dijete. Ova knjiga je posvećena prvenstveno mojoj obitelji,
Najteže mi je bilo govoriti o sestri jer je bila mala, a niti jedno dijete nije zaslužilo da odraste sa nepunih 5 godina. Ovo je moja baka Jelica. Ona je čuvar naših uspomena i primijetit ćete čitajući knjigu da je obilježila najveći dio našeg djetinjstva. A mama i tata, vama jedno najveće hvala. Hvala i mom djedu, zbog njega sam danas hrabra. Pitala sam ga hoće li svako dijete i odrasla osoba na svijetu saznati za njegovu i moju ljubav. Odgovorio je naravno. Takva ljubav se ne može sakriti. Ova knjiga je prevedena na engleski jezik i ako je to put, to jest da je djed ipak imao pravo, neka to bude preko ove knjige. Obitelj je najtopliji pokrivač kada ti je najhladnije. Nešto je što volim istaknuti kao poruku ove knjige. Sada slike se nemilosrdno vraćaju pa opet ruše. Kao da svega ovoga nije niti bilo, a prošlo je toliko godina, srušeno je toliko života, uništeno je toliko nada. A ipak, vraćam se sada svojoj mladosti, onome što se ne smije napustiti ma koliko nas tjerali na to. I nakon dugog niza godina koje su uslijedile, zaborav je riječ koja postoji samo u rječniku. Prošlo je toliko lijepo ružnih trenutaka, sve je bilo kako nismo željeli.